A redovito u našim emisijama predstavljamo ljude koji su ovogodišnji laureati nagrade Ponos Hrvatske, koji su taj naziv zaslužili zbog svoje nesebičnosti i požrtvovnosti. Možda nam njihov primjer da motivaciju i ideju kako pomoći drugima, pa tako evo ovi naši prijatelji stavit će crvene klaunske nosove i pomagati djeci da im lakše prolaze bolnički dani. Klaunovi doktori u parovima operiraju smijehom. Svojim su nastupima u posljednjih godinu dana razveselili više od 3000 malih bolesnika i njihovih roditelja, a nastupaju 2 puta tjedno u 2 zagrebačkim bolnicama. Crveni nosevi žele ublažiti patnju i u bolesničke sobe mališana unijeti dašak humora i životne radosti. Naši obilasci i posjete bolnicama izgledaju kao niz malih odvojenih ili čak nekad spojenih etida. Dakle, naša primarni cilj i ideja u tom ostvarenju misije je da odlazimo u sobe, odlazimo od kreveta do kreveta, od sobe do sobe, dakle ne rade se predstavice za okupljene, nego u stvari odlazimo svima, ponajprije onima koji ne mogu ustati iz kreveta i koji ne mogu doći na predstave. Naši klaunovi doktori dio su međunarodne organizacije Red Noses International sa sjedištem u Beču. Ondje se usavršavaju u glumačkim i umjetničkim aktivnostima zajedno s kolegama iz Češke, Mađarske, Slovenije, Austrije, Njemačke i Palestine. U programu razmjene i oni dolaze k nama. Dobar dan. Ja sam doktor Red Fish. Radim ovdje u bolnici na Srebrnjaku i na Rebru. I ko zna još gdje. Dakle, sigurno se pitate još što mi crveni nosevi radimo kad nismo u bolnici. Pa, ovako, imamo radionice svaki mjesec skoro u godini. Nekad i po 2 puta mjesečno u godini i to najčešće u Beču. Da, dobro ste čuli, u Beču. Idemo tamo na radionice različitih tipova i vrsta radionica. Od glazbenih do karakternih do... Ma joj, nemate pojma kakvi sve radionica ima, super. Mi se tamo školujemo da kad dođemo u sobu da budemo spremni za svakakvu situaciju u kojoj se nađemo. Gdje god se pojave, doktori crvenih noseva siju smijeh i veselje, kako u hodnicima, ambulantama i čekaonicama, tako i u bolesničkim sobama. Njihova je operacija uspjela ako bolesnici plaču od smijeha. Za sobom ostavljaju tragove u obliku crvenih noseva. Mi ćemo ih sad nositi svugdje. I u školu? Da. A smo to dobili za uvijek ili? Da. Možete napraviti svoju predstavu. Može. Ostavili su mi nosića. Kad se trogodišnjaci i manja djeca boje maski i crvenih noseva, ali svojim zaraznim smijehom i nastupom uspijevaju smekšati i najstrašljivije. Nagrada Ponos Hrvatske poticaj im je da još više prošire virus smijeha i pozitivne energije. Ideja je da bi se širili i dalje, pa već razmišljamo i planiramo dijelove projekta koji se odnose i na gerijatrije, jer su one u svakom slučaju zaboravljena nekako priča, a ljudi su potrebiti i tamo i za dobrom zabavom, i za dobrim smijehom i dobrim momentima. Crveni nosevi žele doći u što više bolnica u Hrvatskoj kako bi razveselili mališane koji borave u njima, a one da odzvanjaju smijehom. Kad izmame osmijeh na dječjim licima, njihova je misija uspjela.